Bok ljudi, kako ste? Nadamo se da ste spremni za novu turu Bomontončića. Danas govorimo o osnovama dobrog ponašanja na ulici i u sredstvima javnog prijevoza. Za početak, kada hodate ulicom, izbjegavajte sudaranje s drugim ljudima. Izmaknite se udesno kada god je to potrebno. Ne gazite po travi koja se njega s mnogo truda, već uvijek potražite označenu stazu. I naravno ne bacajte po ulici otpatke. Isto vrijedi i za izlet u prirodu. Pri odlasku pokupite sve svoje limenke, papire i ostatke hrane te ih ubacite u koš. Dva koša prednosi za Ivonu. Ne dolazi u obzir. Ja sam šampionka urednosti. Onda sigurno voliš ukrašavati stabla urezujući na njih svoje ime. Katarina. Nikada, to nije ukrašavanje, već nagrđivanje prirode. A zamisli, jedan genije iz mog razreda pobrao je ukrasno cvijeće iz parka i poklonio ga curi koja mu se sviđa. Jesi li ti ta cura? Ja, oskuti to mala. Neki dan sam na jednoj zgradi blizu tvoje škole vidjela natpis Ivona i... se vole. Nisam ja jedina Ivona na svijetu, znaš. A osim toga, takav klipan kod mene ne bi imao šanse. Jer branje cvijeća s javnih površina i šaranje po zgradama uništavaju izgled grada. A ja želim da naš grad bude najljepši na svijetu. Slažem se, iz istih razloga nemojte molim pljuvati po ulicama. Ružno i izrazito nehigijenski. I fuj! Definitivno. A sada su nas već noge zaboljele od šetnje gradom, pa ulazimo u sredstvo javnog prijevoza. Samo bez guranja, molim. Okej, ušli smo, sjeli i sada se lijepo vozimo. Mlada damo, zar ne vidite da kraj vas stoje jedan invalid, dvije trudnice, tri starca i jedna majka? Valjda četiri majke. Jedna ali četvero dječice. Budite pristojni i ustupite nekojima od njih svoje mjesto. Naravno. Evo, već sam ustala i spremna sam ponoviti današnju lekciju. Prvo, ako je na nogostupu tjesno, od sudara s drugim, bježi desno. Drugo, samo prostak po ulici pljuje i za sobom smeće razbacuje. Treće, ni u času umjetničkog žara po zgradi se ne brlja i šara. Četvrto, dobro pazi kud ti noga gazi, ne hodaj po travi već po stazi. Peto, dobro čuvaj drveće i cvijeće, jer radosti bez njih biti neće. Šesto, kad u busu potrebiti stoje, ne okljevaj, daj mjesto svoje. A sada mi prepuštamo svoje mjesto na ekranu drugim perlicama. Bog, vidimo se! Ali prije toga, podmetnite lončiće i u njih ubacite naše bombontončiće. Bog! Ćao!